kao što je pastor Dražen rekao, moj ime je Marin. Drago mi je da mogu s vama danas podijeliti svoje svjedočanstvo. Tu nema ničeg spektakularnog, nije bilo ništa kao što je bilo s apostolom Pavlom, na primjer, ali ovoga, kad sam malo razmišljao o ovome, shvatio sam da je Bog bio sa mnom cijeli moj život, samo da ja to nisam znao. Kad sam bio mala beba, kršten sam u katoličkoj crkvi. Nakon toga moji roditelji nisu, oni u stvari nisu bili vjernici, niti sam ikad išao na vjeronauku. Kasnije, kad sam već malo narasta, igrao sam nogomet sa vršnjacima koji su išli u crkvu, pa sam onda ja krenuo u crkvu i morao sam, da bi primio ostale sakramente, proći vjeronauk. Sad to je bio onaj neki skraćeni vjeronauk za odrasle i tu sam imao, jel, opet Bogu hvala, njegovo vodstvo, da smo učili iz Svetog pisma. Znači, ne iz onih katekizma što se inače uči na vjeronauku, nego baš iz Svetog pisma. I tu je moj vjeroučitelj mi utuvio neke osnovne stvari u glavu, da je Bog iznad svega i da se samo njemu klanjam, da samo njemu treba služiti. I onda nakon toga se ja naravno krenuo u katoličku crkvu, ovo sam malo i zaboravio što mi on rekao. Uglavnom sam radio sve što su radili svi drugi. Jel? Znači, više sam bio orijentiran na same pobožnosti, onako na formu, a ne toliko na samu vjeru. Pri nekih, i naravno da, jel, nisam kroz svoj život kasnije godinama, nisam osjećao nekakvu sreću, zadovoljstvo, mir, ispunjenje, nisam bio zadovoljan. I onda sam prema 10 godina krenuo u dalje neko duhovno istraživanje kroz neke druge i religije i učenja, filozofije i tako. I to me u stvari opet dovelo ovdje. A znači, neke istočnjačke religije od budizma i nekih njihovih učenja, znači onda u Americi neka duhovna učenja prije Kolumba, znači nešto što nije bilo vezano sa dolaskom Evropljana u Ameriku, pa starohavajske neke njihove učenja, moderne knjige od fizičara, biokemičara koji su nekim kroz neka svoja istraživanja potvrđivali, uvijek bi se potvrdilo dio onoga što piše već u Bibliji. Znači, ono što sam ja u stvari već znao, kad bi to proučavao, bi rekao, pa gledaj, ovo ja već znam, ovo sam ja već čuo. I sad, nakon dugo vremena, to me je proučavanja tih razno raznih izvora stvarno oduševilo, da sve što tu piše je samo dio onoga što je na Bibliji napisano u cjelini. I tada sam se, Bogu hvala, ponovo vratio Svetom pismu, ali ovaj put puno svjesnije, pažljivije, gdje sam manje obraćao pažnju na formu, a baš na ono što piše u Svetom pismu, o vjeri, o Bogu, naročito naravno o našem spasitelju Isusu Kristu. I kada sam, ne znam opet točno neki trenutak, ne mogu izdvojiti, ali kad sam stvarno predao svoj život Isusu Kristu, kad sam baš onako pustio, zamolio za oproštenje, za velika zahvalnost što je Bog bio sa mnom cijeli život, a ja nisam to znao, nisam to ni cijenio, niti sam bio toga svjestan u stvari. Nakon toga mogu reći da se moj život ipak promijenio. Znači, to nije nešto toliko vidljivo vani, ali osjećam unutrašnju promjenu i mir i zadovoljstvo i jedan potpuno drugačiji osjećaj. Sad kad gledam kroz cijeli svoj život unazad, to je otprilike kao da, ne znam, zasadite stablo
vi ne vidite kako ono raste iz dana u dan, ali nakon 5 ili 10 godina vi vidite da to stablo naraslo. I to je onda nešto posebno. Eto, to bi bilo otprilike sve. Nisam neki posebni stih iz Biblije izvadio, jer su svi dobri, pa nema šta posebno naglasiti. Eto, drago mi da ste me saslušali. To je otprilike to. I ako Bog da, veselim se svog krštenju u 9. mjesec. Hvala na pažnju.